Pozdrav, mi smo Mljekara Latus i uz zajam od nešto više od 300.000 kuna uspjeli smo nabaviti dio potrebne opreme. Saznajte kako. Mljekara Latus osnovana je 2001. godine. Počeli smo sa preradom isključivo vlastitog mlijeka, da bi u daljnjim periodima počeli otkupljivati mlijeko od okolnih proizvođača. Od asortimana imamo dvije proizvodne linije, znači u jednom je svježi asortiman gdje je svježe mlijeko, jogurti i kratkotrajni proizvodi, a drugi dio je trajni program, odnosno polutvrdi i tvrdi sirevi. Uz zajam od 300.000 kuna, koji ima praktički beznačajnu kamatu, uspjeli smo realizirati projekt nabavke opreme za proizvodnju sira. Proces dobivanja zajma bio je vrlo jednostavan, sa sakupljanjem osnovne dokumentacije uz pomoć HAMAG BICRO-a sve se je vrlo brzo realiziralo.